Mjesni odbor Brajda Dolac obilježava svoje dane. Bogat program pripremljen je za subotu, a sve počinje događanjima za najmlađe. Predstava Vrlo zapetljani čvor održat će se u gradskom kazalištu Lutaka s početkom u 11 sati. Ulaz je slobodan uz podizanje gratis ulaznica na blagajni kazališta. Nakon toga program se seli na još jedan zanimljiv prostor na području mjesnog odbora u park Eugena Čulinovića, gdje će biti glumačka igraonica i razne igre za djecu. U isto vrijeme za odrasle održat će se turnir u briškuli i tršeti i bočama. Ručak je za sve okupljene predviđen u 14 sati, a sat vremena kasnije na red stupa glazbeni program i koncert grupe Raspad sistema. U večernjim satima u 19.30 prikazat ćemo originalni riječki film Junaci roka u režiji Davida Petrovića. Na Brajdi su tako pripremili za svakoga ponešto, no na konferenciji za novinare su čelni ljudi mjesnog odbora upozorili i na probleme s kojima se susreću građani. Evo, stižu nam pritužbe građana na medicinski otpad, opasne lijekove, igle i šprice koje nalaze na dječjem igralištu Pomerio, a čak i ovdje u parku. Razlog tome je neposredna blizina doma zdravlja u kojoj terapiju dobivaju ovisnici. S tim problemom se mjesni odbor obratio gradu, a kako kažu, dobili su samo korektan, beskoristan politički odgovor. Oni predviđaju povećanje nadzora komunalnog redara, koji trenutno mjesni odbor Brajda Dolac nema. Tako da, mislim, to nije rješenje i smatramo da bi se podhitno trebalo organizirati sastanak svih nadležnih službi i u najkraćem roku poduzeti neke konkretne mjere. U pitanju je zdravlje djece te nema vremena za čekanje, naglašeno je na konferenciji za novinare. Rješenje vide u kvartovskom policajcu, postavljanju video nadzora te pojačanom radu čistoće. Drugi problem ovog mjesnog odbora je što djeca i mladi nemaju sportskog igrališta. Odnosno, jedina sportska igrališta su pod ključem jer su dana na korištenje srednjoj ekonomskoj školi. Laura Orlić i Ivan Jurković iz mjesnog odbora Brajda Dolac naglasili su i kako se sada puno priča o revitalizaciji tržnice Brajda, odnosno paviljona, a u to nije uključen mjesni odbor. Jednostavno bi htjeli imati jedan konkretan odgovor, a isto tako da budemo uključeni, kao što je kolega rekao, da znamo u kojem smjeru se ide. Za sada ne ide u nijednom smjeru, a paviljon na tržnici na Brajdi bi se mogao kvalitetno iskoristiti, poručili su iz mjesnog odbora Brajda Dolac.